Posljednjih tjedana nutricionisti primjećuju povećan broj pacijenata koji zbog vrućine ili jer žele izgubiti kilograme jedu rjeđe nego inače, što dovodi do pada tlaka, hipoglikemije ili iscrpljenosti. Dovodi do naglog, odnosno do prejedanja na večer ili kad se zahladi i dan iza događa se jedan visoka šetnja glukoze, pa se događaju padovi i visoki prirast glukoze. Nije dobro ni zbog potencijalnog razvoja dijabetesa, a druga stvar, dolazi do iscrpljenosti. Zbog čega završi u službi hitne pomoći. Liječnici preporučuju mirovanje po ovim visokim temperaturama. Znači od 12 nekih do 5 sati da se izbjegava izlazak na sunce, također starije osobe sa kroničnim bolestima također trebale bi, znači, ostajati kod kuće. Bitno je za sve ljude, znači, što pit, što više tekućine, jesti neku laganiju prehranu. Koristiti lako probavljive namirnice i namirnice pune vode. Dakle, voće, povrće na prvom mjestu, od proteina uvijek birati ribu ili krto, bijelo meso, od ugljikohidrata proso, heljina, tjestenina u odnosu na ugljikohidrate guste energije koja nam trenutno ne koristi, nemamo je gdje trošiti na ovim vrućinama. Građanima se savjetuje da prilikom putovanja jedu iz provjerenih izvora kako bi izbjegli trovanje hranom koje je češće u ljetnim mjesecima. Već se zna, majoneze, namaze trebalo bi izbjegavati. Ukoliko ih koristite ili nosite sami svoji da znate kad ste kupili, kako ste ga skladištili pa ga konzumirate ili sandvičima ili nekim varijantama obroka, dakle provjereno i kontrolirano. Poseban naglasak stavlja se na slastice kao što su sladoledi, ali i ostali deserti koji imaju mliječnu strukturu.